Ja sam Ivana Rajčić, magistar biologije polje ekologija i pokušat ću vam predstaviti novi nacrt prijedloga zakona o otpadu. Smatram da je novi nacrt prijedloga daljnja ekološka degradacija Republike Hrvatske. Zašto? Pa naime, na početku se samo deklarativno daje prednost hijerarhiji gospodarenja otpadom, a cijeli novi nacrt prijedloga zakona svodi se na spaljivanje i suspaljivanje. S time da su spalionice i suspalionice po definiciji izjednačene. U Republici Hrvatskoj nemamo spalionicu, a suspalionice bi bile cementare koje tehnološki ne zadovoljavaju uvjete da bi mogle obaviti tako složenu operaciju spaljivanja otpada ili goriva iz otpada, kako ga nazivaju. Što i potvrđuju same granične vrijednosti prema uredbi o graničnim vrijednostima koje su nešto više za cementare nego za spalionice. Dalje, isključivo odluke što će se spaljivati i dozvole za spaljivanje ili suspaljivanje donosi ministar ili ministrica bez sudjelovanja lokalne samouprave, odnosno lokalna samouprava i lokalna zajednica su isključene iz mogućnosti sudjelovanja ili mogućnosti prigovora na odluku koju donosi ministar. S čime smatram da se otvara polje jednoj novoj korupciji. Ne može jedan čovjek odlučivati, naročito ne odlučivati o uvjetima života na kojima će živjeti ljudi na jednoj lokalnoj razini.